Obično na svojoj župi krenem od početka, od prvog čitanja, drugoga, osvrnem se na sve, na evanđelje, a u sklopu toga bude svega. Sad ću početi pomalo neobično, jer ovu devetnicu inače svačam kao više propovijedanje, obraćanje narodu o stvarima, o temama pojedinim koje su za nas bitne. Nekako moja tema večeras je sloboda. Moj omiljeni film je Hrabro srce Mel Gibsona, snimljen 95. godine, dobio 10 Oscara. On govori o jednom škotskom junaku, William Wallace, koji je želio samo mirno živjeti u svojoj zemlji, Škotskoj. Međutim, kad je našao svoju ženu, Englezi su imali pravo prve noći, imali su pravo spavati sa mladenkom. To se događalo i po našim područjima od strane Turaka i drugih. Njegova žena je već zatrudnila s njime. Jedan engleski vojnik, kad su upali tu, pošto oni nisu to dopuštali, je u biti zaklao njegovu ženu, ne mogu ljepši izraz upotrijebiti, jer joj je nožem ispod vrata napravio potez koji je oduzeo njezin život i njezino srce je prestalo kucati i srce djeteta u njoj. Taj William Wallace je shvatio da on više ništa nema od svoga života i da on ne može živjeti kao neslobodno biće. Da mu je dosta terora koji mu se nameće izvani, tih engleskih vojnika, tirana koji su došli na njihovu zemlju i ne dopuštaju da oni žive na miru od svoga rada i svoje muke. Taj William Wallace je pokrenuo ostale, jer i njima je bilo dosta tlačenja. Postigao je veliki uspjeh. Odmah u početku uspjeli su svladati englesku vojsku, mnogobrojniju, jer su imali srce čisto, slobodno, koje više nije imalo što izgubiti. Rekao im je, možemo se mi braniti, možemo živjeti još 5-10 godina, ali ljudi, hoćemo li mi ovo dovijeka trpiti, da nas neko ovako tlači? Hoćemo li mi dovijeka biti neslobodni i trpi tuđi teror? I ovi koji su se složili, pridružili su se njemu u njegovoj borbi i ostvarili su veliku pobjedu. Međutim, tu su bili velikaši. A velikaši kao velikaši uvijek su u dogovoru s nekim. Oni neće izaći na ratište kao što 91. nisu izašli na ratište. Oni koji su se sklonili po Njemačkoj i drugim državama, koji su pobjegli sa svojeg mjesta i rodne kuće, pobjegli su da bi drugi branili njihove domove. A onda su se vratili i onda kao veliki pobjednici oni sole pamet i oni danas nama vladaju. Takve osobe vladaju nama danas. A oni koji su se borili, oni su posramljeni. Njih niko ništa ne pita. To su ljudi koji su spremni i mnogo ih je diglo ruku na sebe, oduzelo sebi život. Kad vide zašto su se i za koga borili. Jer su izgubili onu dragocjenu slobodu za koju smo se krvavo borili u Domovinskom ratu. Jer smo izgubili slobodu, jer smo je prodali evropskom lopovluku. Lopovima evropskim prodali smo i kogod ovdje dođe može kupiti naš teren, a mi prodajemo svoju zemlju. I Srbima koji su nas ubijali i klali. I kogod dođe, ovdje ćemo prodati svoje maslinike i svoju zemlju, jer nam je bitan samo novac. A to je znak da nismo slobodni. Da smo kukavice i da nismo dostojni svoje zemlje. Da nismo dostojni ove vjere koju ispovjedamo ovdje za ovim oltarom. Nismo je dostojni. Ispovjedamo je slobodno. Možete ići na stotine misa danas ovdje u Hrvatskoj. U Šibeniku nedjeljom možete na 30 mista otići na mise. Još uvijek, iako je nas svećenika sve manje i manje. A zašto nas je manje? Zato što kod crkva ne valjamo. Ovo su moje riječi. Ne valjamo. Zato što naši poglavari ne valjaju. Jeste me čuli sada? Jeste. Znači, ja neću optuživati samo narod ili ovo, što su ljudi često kukavice i boje se. Jer uvijek nešto čuvaš. Bojim se šta će mi reći susjed. Bojim se šta će mi se dogoditi na poslu. Bojim se šta će ovo. I stalno svak čuva svoj interes. Niko nije sebe spreman izložiti, stati u prvi red i reći stop, ovako više ne može. Ja riskiram sve svoje, ali da znaš da ja tebi neću po tvojim uvjetima raditi što ti hoćeš. Kad bi naši vođe bili takvi, onda bi narod stao iza njih i bili bi ponosni.
A ja nisam ponosan ni na našu vlast, ni na našu crkvu. Ja kao dio crkve govorim iznutra crkve, ne izvan crkve. Ako me smatra neko napadom da sam ja onaj koji ruši crkvu, taj je u debeloj zabludi. Ako neko misli da ima veću vjeru od moje, taj je u debeloj zabludi i ne dopušta mu da bude veći u tome. Taj William Wallace, kad je išao dalje, išli su se ponovo boriti sa Englezima, da izbore konačno tu svoju slobodu. I ti velikaši, naravno, bili su potkupljeni od strane engleskih. Kralj je jako pametan, taj bija budar. Nevjerojatno je okrutan, ali mudar. Dobit ćete posjede u Škotskoj, dobit ćete u Engleskoj posjede, dobit ćete na kopnu Europi posjede. Budite u miru i samo se odmaknite, nemojte uopće doći na bojište. Recite mu da ćete biti s njima, ali oni su se makli. Da su mu se u tom trenu pridružili, oni bi bili pobjednici, imali bi svoju nezavisnost. A znate šta znači biti nezavisan? Znate šta znači biti slobodan? Očito da ljudi ne znaju. Jel znate šta znači kad je ona oluja završila pa kad smo mogli izaći vani i više nema granata? Jel moguće da neće sva granata pasti? Jel moguće da svaki treme može ubiti neko i više toga nema? Jeste zaboravili na taj osjećaj slobode? Jeste zaboravili na taj osjećaj slobode? Ko meni može nametnuti od bilo koga, od bilo koje vlasti, svjetske, UN-a, nekoga jadnoga, od Europske unije, od naših jadne političara, ko meni može nametnuti nešto što moj mozak ne dopušta, što moje srce ne dopušta, što moj duh ne dopušta? Zašto me činiš ludim? Zar misliš da ja nema razum i da ja ne mogu razmišljati glavom? Što radiš od mene? Ako si ti prodan, ja nisam prodan. Kako smo to odmah zatvorili crkve čim se pojavila opasnost? A što su radili sveci? Što su radili sveti Ante ostali? Kad je došla nevolja, odmah bi se sakrivali. Jel, a sad nećemo. Zar je to kršćanska vjera? Bježanje od križa? To je samo primjer. Ovaj virus što se dogodio, to je samo primjer kakvi smo mi kršćani. Nas su naučili budite podobni, budite blaga i ponizna srca. I to je ispravno. Ima čisto srce. Ali nisu nam rekli budi neslobodan. Budi potpuno kako ti drugi kažu, tako živi, radi. Ili imaš pravo na svoje mišljenje? Zašto prodaješ ti svoju slobodu? Ko ti je može oduzeti? Koliko je naših fratara izgubilo živote nakon Drugog svjetskog rata? Jer su ostali svoji i bili su tamnicama i mučeni. Evo, sjetim se Frajulijana Ramljaka koji je stajao metar za metar u kavezu i kapala voda po glavi. 15 godina je robija jer je imao svoje ideale, jer je vjerovao u nešto. Vjerovao je u Boga, vjerovao je u Hrvatsku, vjerovao je u ovu domovinu. I da ovdje može živjeti svoju vjeru ispovijedati. A mogao je reći i prodati sve svoje. Ali nije proda svoje. I koga se ja trebam bojati? Koje to političke opcije? Koga se moram bojati? Za šta se bojim? Za svoj posao. Evo ti ga nosi. Za svoj život. Ubij me i šta mi još možeš napraviti? Zar Isus ne kaže, ko želi spasiti svoj život, izgubit će ga. Ako ga grčevito čuva, koliko ih je bilo, ajme, srušit će me ovaj virus, ajme, i srušio ga je virus. I srušio ga je. Jer on je već preda se u glavi, on je gotov. On se uopće ne bori. Di ti je povjerenje u gospodina? Di je to Isusovo srce kojeg zazivaš? U koga vjeruješ? I ti velikaši nisu izašli na taj teren. Valjda su imali šta izgubiti, jer su škrto čuvali ono što imaju, svoje posjede, svoj novac, svoje velike gozbe, a ima i biskupa koji nisu kako valja. Ne ulazim u sve, ima svećenika koji nisu kako valja, ali ima i vas vjernika koji ste kako ne valja. I koji ćete isto tako i brbljati ovo ono, s jedne strane ste ovakvi, a kad dođete u crkvu, ste drugačiji. Ne govorim ja kao svetac, naprotiv, kao grešni govorim, ali govorim onako kako vjerujem i kako osjećam i kako znam da je stanje. I nema u mene licemjerja. Ono što mislim reći, to ću ti reći. Pri 100.000 i kad si sam sa mnom. I to je moj poziv. I ja najradije u ovoj zemlji, u ovoj Hrvatskoj, u ovome svitu, ne bi živio. Niti bi ja propovida, meni se ovo ne da više. Meni se ovo ne da, iskreno. Ali ne mogu kad je to moj poziv. I ako ja moram negdje govoriti, onda ću govoriti onako kako vjerujem. I nikako drugčije. Mogu ti dati samo svoju vjeru koju ja imam. Neka treba dati ljudi moj život. I kad su tog Williama Wallacea uvatili ti Englezi, popljuvali ga sve skupa, išli su ga raščetvoriti, izmučili su ga i na kraju su ga iskomadali i po cijeloj Engleskoj poslali njegove dijelove tijela za upozorenje drugima koji se pobune. Kad mladi svećenici i duh Božji po njima govori, pa i vidite vamo na internetu negdje propovijed, odmah nekoga mora braniti, nije on tako mislija. A nije on, on je, ma šta nije čovjek, reci mi koju riječ je krivo rekao.
Kad je onaj momak nedavno u Međugorju govorio, reci mi šta je taj svećenik krivo rekao? Zašto njega treba neko braniti? Zašto njega treba neko braniti? Zašto ne dopuštaš da duh govori po nekome? I drugačiji način. Pa neka ljudi sami vide šta je istina. I u šta vjeruju. Zašto nas neko porobljava stalno? Pa u čemu je, gdje je taj Isus? Znači, mi smo oni koji smo protivnici razuma, mi smo radikalni vjernici, budale, sve i sve prihvaćamo. Zar zaboravljate da smo prihvatili Istanbulsku konvenciju? Zar ste to zaboravili? Zar ste zaboravili da moramo braniti da je brak zajednica muškarca i žene? Zar ste to zaboravili? Zar ste zaboravili da svi podržavaju pobačaj? Zar ste to zaboravili? A Isus Krist nije mu drago zbog toga, vjerujte mi, što mi šutimo svi i nikad ne izađemo i ne pobunimo se protiv nekih stvari. Je, znate koja je reakcija crkve? Naš sidi na stolici pa se diga, ne može to tako. Ovaj kaže, može, dobro može, i side doli. E, tako ja imam dojam da crkva radi. Podvija rep. Ne može crkva biti u skladu sa vlasti, nikada. S nijednom vlasti. Jer mi vjerujemo Isusa Krista i on je moje mjerilo, on je moja norma ponašanja moga. Isus Krist i njegov život. I ja ne mogu ovisiti o novcu ničijem. O ničije novcu. Iako s tim novcem crkva radi lijepe stvari. Ima katoličke škole, ima bolnice, ima sve. Ali šta mi to sve vridi kad ja nisam slobodan? Kad ja u toj školi ne mogu govoriti šta hoću? Kad ne mogu raditi šta hoću? Kad moje dite, ja moram objašnjavati zašto ovaj barba, njih dvojica se ljube na cesti i kako oni imaju dijete. To je vama normalno. Ma ljudi, nije bilo normalno, nikad neće biti. Ali pomalo postaje zato što ste vi postali nenormalni. Jeste vi postali nenormalni. Jer su vas oni uvjerili da ste kokoš. Onaj kad je orao bio među kokošama, pa se odgojio. Gleda ono goru orla, a on se odgojio među kokošama. I gleda u njega, e kad bi ja barem mogao letit. E, možeš letit, samo probaj letit. Probaj biti slobodan, probaj nastupit, probaj skočiti u svome društvu, probaj skočiti u svojoj radnoj sredini, probaj se pobuniti tamo u školi šta ti radi od diteta i kojega gluposti uči. Dođite vi roditeljsko vijeće, ili ima roditeljsko vijeće, oprostite, naša dica ovo neće učiti. Pa kad svi stanu iza toga, onda će reći učiteljica, ok, neka piše u knjigama šta mora, ali ona neće to učiti, ta učiteljica, ako smo svi stali za to. Nema sloge i zajedništva. Kad su raščetvorili toga Williama Wallacea, zadnja rič koja je viknija je bila freedom, svoj snagon je viknija, sloboda je viknija, nije reka tako na engleskom, sloboda je viknija. I nije izgubija, možeš ga rastaviti u tisuće dijelova, ali ostaje slobodan i umra je kao slobodan čovjek. Ja kad umrem i odem sa ovoga svita, želim otići slobodan. Boli me briga, ja ću za 20 minuta umrit, za 30 godina koliko treba, Bože izvoli, predajem se u tvoje ruke, radi sa mnom šta hoćeš. Mogu napraviti 100 gluposti, ali uvijek ću se vraćati Isusu Kristu, jer ja drugoga Boga nemam. Ja drugog nemam Boga i nema mi bolje osobe od Isusa Krista. Nema bolje Boga, nema boljeg uzora na ovome svijetu. I boli me briga što će drugi misliti o meni. Češ me proglasiti budalom, ćeš me maknuti, ćeš radi šta god hoćeš. Ja želim doći do Isusa Krista. Moj cilj je živjeti vječni život. Ali ne želim živjeti kao rob i licemjer. I želim pogledati svakom u oči i reći, ako sam falija, pogriješio sam, jesam, lagao sam o tebi, zagovarao sam te, oprosti mi, brate, sestro. Ne želim se skrivati ni od koga. I zato uključite svoje glave, isključite malo nekad mobitele. I sve televizije, čuda, nekad počnite razmišljati svojom glavom. Pa ćete vidjeti da su stvari neke nelogične koje nam se rade. Ja sam sidio isto koji bi, ja sam sa 28 godina krenio u fratre. Sjećam se ja kad sam sidio, ja sam mislio da sam ja odličan vjernik. Da ne trebam promijeniti, ne govori šta ovaj sad priča, šta o meni govori o mojoj vjeri. Ja sam odličan. Ma šta sam bio odličan? Ja sam ništa. A ne odličan. Ja se uopće nisam pričešćivao, sam smatrao. Ovi drugi nek se pričešću, trebam se ja, nisam ja, trebam se ispovjeti, nisam licemjer kao drugi. Kako me vrag zadrža na svome. I sad će u vama kljukat samo ono negativno, znaš? Nećeš izvući onu pozitivnu poruku, nek ćeš samo gledat šta je ovaj ludi frata reka i šta on sad ovdje viče bez veze. Samo ćeš ono negativno izvući. Jer vrag ne da da spoznamo istinu. I nema otvorenog govora. Rijetki su otvoreni govori. I konkretni govori. I za ludu je meni govorio, ne znam kojoj teologiji. Za ludu mi je to govoriti. Ako ne kužim osnovne stvari. Ako mi nismo ljudi i nismo odgojeni kod ljudi. Ako sam ja tebi spreman učini zlo da bi meni bilo dobro, šta ću o tebi govoriti o ovome svemu? Šta ću o tebi govoriti? Šta je Mojsije radija? Kako je Bog svoj narod učio hodati, kaže? Učio ga kako će žvakati,
kako će disati, uopće mu je sve mu je dao. I opet su Boga izdali. Na križu izdali su ga, najbliži su ga izdali. A i mi smo izdajice. Ja prvi, a onda vi ako ćete se u tome naći, nađite se, ako ne, drago mi je da ste odlični vjernici. Drago mi je da ste u svemu dosljedni. Ostanite onda tako dosljedni. Mi kažemo uvijek Isuse blaga i ponizna srca, a Isuse slobodna srca, Isuse čista srca, Isuse pravedni, Isuse pun ljubavi. Ja nisam napao, ne napadan pojedince. Ja volim ljude, ali ne volim, volim čovjeka, ali ne volim ljude. Evo viš, Mario mi danas reka, ti si homofob, je. Ja volim čovjeka jedan na jedan susrest i kad sam s njim, onda mi je drago. Kad vidim masu, glava me boli. Odmah me glava boli kad vidim masu, to je nešto bezlično. Evo primjer jedan, Bija sam na rivi tamo u Splitu sa masom, general Gotovina, oni su trebali biti oslobođeni. I tako, i protest je bio, ali su bili osuđeni. I sad, svi protiv Željka Keruma koji je došao tada, lopov, profiter, svi na njega napadaju, okej. Okay. Pokraj mene stoji momak i on viče njemu, srami se, lopove i sve skupa. Dobro, okej. Okay. Jedan ga je čak i napao. Nakon toga, Željko Kerum počne nešto to, ovoga je gurnija, i počne pivati. Zovi, samo zovi, ovaj pokraj mene piva i plješće mu i zajedno s njime viče. Ja gledam, jel moguće? Je, moguće. Znači, to je masa. Samo se povede ko stado. Odmah uprovali oni 2000 svinja. Opa, idemo, skok, salto, trostruki, idemo doli do mora. Svi poletli pršuti do doli. Izvaljali se. Stani, di ćeš glavom, razmišljaj. Nemaš to života, imaš jedan život, čuvaj ga. Fizički život možeš izgubiti, možeš biti bolestan, možeš biti siromašan, možeš sve. Ali ako duh izgubiš svoj, a njega karakterizira razum, savjest, volja, sloboda, ako to izgubiš, ti više nisi čovjek. Ti samo izvani čovjek, izgledaš kao čovjek, čak se ponekad i ponašaš kao čovjek, ali izgubio si svoju ljudskost koju ti je Bog dao. Ti više ne živiš kao slika Boga živoga, nego kao rob ovoga svijeta koji prolazi, ljudi moji. Koji prolazi, meni se čini da sam jučer imao 20, ali nisam. Pogledajte svoju djecu, čini vam se neki dan da su naučili hodati, a sad su već na krizmi i ne znam di sve idu. Za sekund će ovaj život proći. Svi ćemo položiti Bogu račun, svi, ja prvi, ću dobro odgovara Bogu. Imam se itekako čist do kraja svog života. Ali dok sam živ, prokazivat ću di nismo kako valja. I govorit ću stalno i o pobačaju, i o umjetnoj oplodnji, i o svem neredu što ljudi rade, i o tome što truješ svoga brata s pesticidima i onda mu prodaš, evo ti lipe trišnje. To je za tebe, moje brate, a za mene su ove koje nisu polivane. Jel vidiš ti tu kako tu nema ljudskosti ničega? Šta ja očekujem onda od tebe? O kojem ti meni Bogu pričaš? Ti si moj brat koji sidiš sa mnom u klupi. Znači, svojoj dici i sebi uzimaš ove koje su dobre, a meni si proda ove hormonima tretirane, zato što da ih možeš više prodati i da možeš zaraditi novac, jer tu je Bog novac, a ne Isus Krist. Jer da ti vjeruješ Isusa Krista, isto što želiš sebi, poželio bi mene. E, moje srce, Isusovo, smiluj se meni ovakvome divljemu, pa se smiluj svima nama i očisti naša srca od jada, tuge i ove zemaštine koja nas tako kona bala lipi zapod i ne možemo se odmaknuti. I ono tamo gdje nam je bilo teško pas, tu se valjamo ko prasci. U svome jadu, u neumjerenosti, u jelu i piću. Vidjeli ste jučer, dva dana je bio čovjek koji živi u Beninu, koji ima doli jednu grupu dice koju uzdržava, brine se za njih sve. Nije zaboravio odakle je pošao. Nije zaboravio. Nemojte ni vi zaboraviti da su vaši roditelji gladni bili kad su dolazili u Šibenik. I onda da su gladni išli, ovdje se mučili i teške poslove obavljali. Nemojte se usiliti pomisliti da ste neko nešto, što ste malo fakultetića završili, nekog pišljivoga, a danas ga može svak završiti. I tu ga možeš novcem kup. Nemoj misliti da si zbog toga veći čovjek. Od nekoga radnika poštenog i tog, ne da nisi veći. Nego se pokloni radniku koji svojim rukama radi i muči se i kruh zarađuje za svoju obitelj. Obrnuto stvari stoje. Jer malenima se Bog objavio. Neka vas Bog sve blagoslovi. Sutra ću biti blaži ako budem uopće ovdje. A danas sam obeća sebi i Gospi i Svetonanti. Ne more me zaustaviti. Ja sam molio da me smiri. Ali ne ide!
Amen.